Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Narode Gospodnji i ovce paše njegove, dođite poklonimo se njemu. Aleluja. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi spasitelju svome. Pred licem ustupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Jer Gospodin je Bog velik, kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovoj more on ga je stvorio i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuva. Oda danas glas mu poslušate, ne budite srca tvrda kao u Meribi, kao udan mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu premda vidješe djela moja. 40 mi ljeta dodijavao naraštaj onaj, pa rekoh narod su nestalna srca i ne proniču moje putove. Tako se zakleh u svom gnjevu, nikad neće ući u moj počinak. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Narode Gospodnji i ovce paše njegove, dođite, poklonimo se njemu. Aleluja. Već noći crne sjena evo gine, rumen se blista s lica zori jasnoj. Šaljimo prošnjeg stvoritelju svijeta u pjesmi glasnoj. Oprosti Bože nama grešnicima, strah uzmi od nas, boli nam iscijeli i vječnog mira blagim darovima ti nas nadijeli. Podaj nam ovo trojice božanska, o Oče, Sine, duše milostivi, kom slava svijetom svim odjekujući vječito živi. Amen. Zahvaljujte Gospodinu, jer je vječna ljubav njegova. Aleluja. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Neka rekne dom Aronov, vječna je ljubav njegova. Svi koji se Gospodina boje neka reknu, vječna je ljubav njegova. Iz tjeskobe Gospodina ja zazvah, on me usliša i oslobodi. Gospodin je sa mnom i ja ne strahujem, što mi tko može. Gospodin je sa mnom, pomoć moja, i zbunjene gledam dušmane. Bolje se Gospodinu uteći, nego se uzdat u čovjeka. Bolje se Gospodinu uteći, nego se uzdat u mogućnike. Pogani me okružiše, imenom ih Gospodnjim uništih. Opkoliše me odasud, imenom ih Gospodnjim uništih. Opkoliše me poput pčela, ubodim žeže kao trnje zapaljeno, imenom ih Gospodnjim uništih. Gurahu da me obore, ali mi Gospodin pomože. Gospodin je moja snaga i pjesma, on mi je spasitelj. Čuj, radosti spasenje odzvanja šatorima pravednika. Gospodnja se proslavi desnica, Gospodnja me uzdignu desnica, Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela Gospodnja. Kaznom teškom kaznio me Gospodin, ali me smrti ne preda. Otvorite mi širom vrata pravde, ući ću Gospodinu zahvalit. Ovo su vrata Gospodnja, na njih ulaze pravedni. Zahvalit ću ti što si me uslišio i moj postao spasitelj. Kamen koji odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Gospodine, spasenje nam daj, Gospodine, sreću nam daj. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, blagoslivljamo vas iz doma Gospodnjega, Bog je Gospodin, on nas obasjava. Složite povorku s grančicama u ruci, sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebi zahvaljujem, Bože moj, tebe ja uzvisujem. Zahvaljujem Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu,
kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zahvaljujte Gospodinu, jer je vječna ljubav njegova. Aleluja. Aleluja. Sva djela Gospodnja, blagoslovljajte Gospodina. Aleluja. Blagoslovljen budi Gospodine, Bože Otaca naših, hvaljen i uzvisivan dovijeka. Blagoslovljeno, slavno i sveto ime Tvoje, hvaljeno i uzvisivano dovijeka. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen dovijeka. Blagoslovljen budi na prijestolju kraljevstva svoga, hvaljen i uzvisivan dovijeka. Blagoslovljen ti što istražuješ bezdane i sjediš nad kerubima, hvaljen i uzvisivan dovijeka. Blagoslovljen budi na svodu nebeskom, hvaljen i slavljen dovijeka. Sva djela Gospodnja, blagoslovljajte Gospodina, hvalite i uzvisujte ga dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Aleluja. Sva djela Gospodnja, blagoslovljajte Gospodina. Aleluja. Svaki duh neka slavi Gospodina. Aleluja. Hvalite Boga u svetištu njegovu, slavite ga u veličanstvu svoda nebeskog. Hvalite ga zbog silnih djela njegovih, slavite ga zbog beskrajne veličine njegove. Hvalite ga zvucima roga, slavite ga harfom i citrom. Hvalite ga igrom i bubnjem, slavite ga glazbalima zvonkim i frulom. Hvalite ga cimbalima zvučnim, slavite ga cimbalima gromkim. Sve što god diše, Gospodina neka slavi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Svaki duh neka slavi Gospodina. Aleluja. Kratko čitanje iz druge poslanice Timoteju. Spominji se Isusa Krista, uskrsla od mrtvih, od potomstva Davidova, po mojem evanđelju. Vjerodostojna je riječ. Ako s njime umrijesmo, s njime ćemo i živjeti. Ako ustrajemo, s njime ćemo i kraljevati. Ako ga zaniječemo, i on će zanijekati nas. Ako ne budemo vjerni, on vjeran ostaje, ta ne može sebe zanijekati. Slavimo te Bože i zazivamo ime Tvoje. Slavimo te Bože i zazivamo ime Tvoje. Pripovjedamo čudesa Tvoja i zazivamo ime Tvoje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slavimo te Bože i zazivamo ime Tvoje. Živa je i djelotvorna riječ Božja, oštrija je od svakoga dvosjekla mača. Početak prve poslanice blaženoga Pavla apostola Solunjanima. Pavao, Silvan i Timotej crkvi Solunjana u Bogu Otcu i Gospodinu Isusu Kristu, milost vam i mir. Zahvaljujem uvijek Bogu za sve vas i bez prestanka vas se sjećamo u svojim molitvama, spominjući se vaše djelotvorne vjere, zauzete ljubavi i postojane nade u Gospodinu našem Isusu Kristu, pred Bogom i Ocem našim. Svjesni smo, braćo od Boga ljubljena, vašeg izabranja, jer evanđelje naše nije k vama došlo samo u riječi, nego i u snazi, u Duhu Svetome i mnogostrukoj punini. Takvi smo, kao što znate, poradi vas među vama bili. I vi postadoste nasljedovatelji naši i Gospodinovi. Sve u nevolji mnogoj prigrli ste riječ s radošću Duha Svetoga, tako da postadoste uzorom svim vjernicima u Makedoniji i Ahaji. Od vas je doista ne samo riječ Gospodnja odjeknula po Makedoniji i Ahaji, nego se i vaša vjera u Boga posvuda tako proširila, te nije potrebno da o tome govorimo. Oni sami o nama pripovjedaju, kako dođosmo k vama, kako se od idola obratiste k Bogu da biste služili Bogu živomu i istinskomu i iščekivali s nebesa Sina njegova koga uskrisi od mrtvih, Isusa koji nas izbavlja od gnjeva što dolazi. Sami doista znate, braćo, naš dolazak k vama nije bio uzaludan. Naprotiv,
I pošto smo, kako znate, u Filipima trpjeli i bili pogorđeni, odvaži smo se u Bogu našemu iznijeti vam uz tešku borbu Evanđelje Božje. Uistinu, naše poticanje ne proistječe iz zablude, ni nečistoće, ni prijevare, nego kako je Bog prosudio povjeriti nam Evanđelje, tako ga i navješćujemo. Ne kao da želimo ugoditi ljudima, nego Bogu koji prosuđuje srca naša. Nikada se zaista, kako znate, ne posluži smo ni laskavom riječju, ni Bog nam je svjedok, prikrivenom pohlepom. Niti smo od ljudi iskali slavu, ni od vas, ni od drugih, premda smo se mogli nametnuti kao Kristovi apostoli, ali bili smo među vama nježni kao majka što hrani i njeguje svoju djecu. Tako, puni ljubavi prema vama, htjedo smo vam predati ne samo Evanđelje Božje, nego i naše duše, jer ste nam omiljeni. Sjećate se doista, braćo, našega truda i napora. Propovijedali smo vam Evanđelje Božje i radili noću i danju, da ne bismo opteretili koga od vas. Svjedoci ste vi i Bog, kako smo se sveto, pravedno i besprijekorno vladali prema vama, vjernicima. Kao što znate, svakoga smo od vas kao otac svoju djecu poticali, sokolili i zaklinjali da živite dostojno Boga, koji vas pozva u svoje kraljevstvo i slavu. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Obratili ste se k Bogu da biste služili Bogu živomu i istinitomu i iščekivali s nebesa Sina njegova koga uskrisi od mrtvih, koji nas izbavlja od gnjeva što dolazi. Vama Gospodin dao te obilovali ljubavi i učvrstio vam srca da budu besprijekorno sveta o dolasku Gospodina, koji nas izbavlja od gnjeva što dolazi. Iz poslanice Smirnjanima svetoga Ignacija Antiohijskog, biskupa i mučenika. Ignacije, koji se zove i Bogonosac, u čistom duhu i riječi Božjoj srdačno pozdravlja crkvu u Smirni u Aziji. To je crkva Boga Oca i ljubljenoga njegova Sina Isusa Krista. Postigla je po njihovu milosrđu svaki dar, puna je vjere i ljubavi, nije joj uskraćena ni jedna milost, vrlo je mila Bogu i plodna je svetošću. Slavim Isusa Krista, Boga koji vas je obdario takvom mudrošću. Primijetio sam da ste potpuno savršeni i čvrsti u vjeri, kao da su vam tijelo i duša čavlima pribijeni na križ Gospodina Isusa Krista, da ste postojani u ljubavi po snazi Kristove krvi, da čvrsto vjerujete u našega Gospodina koji je rođen po tijelu od potomstva Davidova, u Sina Božjega po volji i moći Božjoj, doista rođenog od djevice, krštenog od Ivana, da se ispuni sve što je pravo. Pod Poncijem Pilatom i četverovlasnikom Herodom uistinu je za nas čavlima pribijen na križ. Po njegovoj božanskoj i svetoj muci mi smo ono što jesmo. Da svojim uskrsnućem za sve vjekove podigne u jednom jedincatom tijelu svoje crkve, barjak pobjede svojim svetima i vjernima, kako među Židovima, tako i među poganima. Sve je to pretrpio radi nas da postignemo spasenje, a stvarno je trpio kao što je stvarno i sam sebe uskrisio. Znam da je i poslije uskrsnuća živio u tijelu, a vjerujem da živi još i sada. Kad je došao Petru i njegovim drugovima, rekao je: pogledajte, opipajte me i vidite da nisam bestjelesni duh. I odmah ga dotakoše i povjerovaše, te se združiše s njegovim tijelom i duhom. To je razlog zašto prezreše i pobjediše i samu smrt. Poslije uskrsnuća s njima je jeo i pio kao pravi pravcati čovjek, premda je duhom bio sjedinjen s Ocem. Predragi, podsjećam vas na to, iako znam da isto znate i vjerujete. Iz poslanice Smirnjanima svetoga Ignacija Antiohijskog, biskupa i mučenika. Zakonu ja umrijeh da Bogu živim, a što sada živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božjega, koji me ljubio i predao samoga sebe za mene. S Kristom sam razapet, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist, koji me ljubio i predao samoga sebe za mene. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus, ugledavši mnoštvo, uziđe na goru i kad sjede, pristupe mu učenici.
On progovori i stane ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Riječ Gospodnja, slava tebi Kriste. Molitva srca. Bijahu zaneseni njegovim naukom, ta učio ih je kao onaj ko ima vlast, a ne kao pismoznanci. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Bijahu zaneseni njegovim naukom, ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. Radosna srca hvalu iskažimo Bogu moćnome i dobrome, jer On nas ljubi i znano mu je što nam je potrebno. Molbu mu upravimo riječima. Tebe, Gospodine, slavimo, u Tebe se pouzdajemo. Blagoslovljen budi svemogući Bože, kralju svemira, jer Ti nas nisi prezreo ni odbacio poradi naših grijeha, već nas pozivlješ da Tebe upoznamo, Tebe ljubimo i Tebi služimo. Tebe, Gospodine, slavimo, u Tebe se pouzdajemo. Ti si, Bože, milosrdan i pružaš nam ruku svoju milosrdnicu. Daj da idemo za Tobom i nikad ne skrenemo s puta života. Tebe, Gospodine, slavimo, u Tebe se pouzdajemo. Danas slavimo uskrsnuće ljubljenog Sina Tvoga. Daj nam ovaj dan proživjeti u duhovnoj radosti. Tebe, Gospodine, slavimo, u Tebe se pouzdajemo. Daj nam, Gospodine, duha molitve i zahvaljivanja, da Ti u svemu vazda zahvaljujemo. Tebe, Gospodine, slavimo, u Tebe se pouzdajemo. Osobna molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine Bože naš, daj da Te štujemo svom dušom, Te u Tvom duhu ljubimo i prihvaćamo sve ljude. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala.